Ministre, kao što smo već u uvodu ovo sveto misno slavlje čuli, danas crkva, katolička crkva, slavi i obilježava, spominje se Gospe žalosne, Isusove majke, negdje se to kaže i Gospe od sedam žalosti. I mi smo se okupili na ovo zavjetno mjesto, na kojem je čim je to bilo moguće u ovoj našoj zemlji, netko kome je ovaj brijeg ličio na Kalvariju, pobio je na njega križ, znak naše vjere, ali i naše nade. I od tada, duže od jednog stoljeća, katolički puk ove lijepe Lašvanske doline sabire se na ovaj datum ovdje. Gospa žalostna, neki će reći sedam žalosti, a zapravo bi se moglo reći život sastavljen, satkan od žalosti. Od samog trenutka kada joj je anđeo navijestio da će roditi Božijeg sina, da će se s njom nešto izvanredno dogoditi, njezin život se pretvorio doista u bol i patnju. Biti majka djeteta koje nema oca, nego ima počima. Roditi dijete umjesto u kući, u štali. Morati odmah s tim djetetom bježati da mu se spasi život u tuđu zemlju. A onda živjeti skrovito da nitko ne zna za tebe. U društvu s mužem koji nije muž, s ocem koji nije otac, sa sinom koji nije samo sin. A onda ga pratiti na najtužnijem, najkrvavijem životnom putu, slušati optužbe da je zločinac, da je varalica, biti i slušati njegovu presudu, stati pod križem. Pa zar to nije život boli? Što je danas nas ovdje, svakog od nas pojedinačno dovelo? Zašto je to hrvatskom, ali ne samo hrvatskom katoličkom puku, tako drago sve što ima nekakvu vezu sa bolju, sa žalošću? Zašto nam je križni put tako drag? Zašto nam je korizma tako blizu? Zašto nam je Gospina muka, Gospina žalost tako blizu da smo joj ispjevali i Gospin plač? To je naš odgovor ili pokušaj traženja odgovora na najteže životno pitanje kojim su se lomile, bavile i slomile sve ljudske filozofije. Zašto bol? Zašto patnja? Zašto stradanje? Kakav je Božji odgovor? Je li Božja volja da čovjek cijeli život zapravo pati, a vrhunac patnje jest svijest moram umrijeti? Je li sve ono što nas u životu tako teško pritišće od bolesti, od neimaštine, a napao se od nepravde? Koliko se nepravde slilo u utrobu ove zemlje, zapravo u srca i duše njezinih stanovnika, kroz svu njezinu povijest kako je pratimo. Koliko boli nepravde nedužnim ljudima se učinilo u ovom ratu. Da čovjek zapravo nema snage reći onima koji kažu, ma da ima Boga, ma ne bi moglo biti ovako. Da ima Boga,
kako bi se moglo prihvatiti činjenicu da jedno malo, tek rođeno dijete, umire od ne znam kakve teške bolesti. A napose da ima Boga, da je Bog pravedan, da je Bog svemoguć, ma kako bi ljudi mogli ovako jedni drugima činiti ovake zločine? I mnogi zaključuju, ne, ne može biti Boga. Ako ga ima, onda nije dobar ili nije svemoguć. Koji je odgovor neba? Koji je odgovor Boga? Koji je prihvatljiv? Koji je spojiv s ovim što mi osjećamo? S ovom našom ljubavlju i blizinom, čežnjom za Isusom patnikom, za Marijom patnicom, za Gospom žalosnom. Da, Bog ne može i neće ljudske patnje. Bog nas je doista stvorio za radost života. Ljudi su, piše u Bibliji, radost Božja. Djeca su Božja radost i svatko od nas. I svaki čovjek, bez obzira kako i da li vjerovaju plod Božje ljubavi. Stvorio ga je Bog za radost života. Otkud on dao lika žalost? Žalost je, braćo i sestre, iz činjenice da mi ne živimo ono što nam Bog nudi. Mi ne primamo ono što nam Bog daje. On pripušta, kako su davno naši stari povjerovali. Bog pripušta patnju, ali je ne daje. On je ne želi, ali je trpi, i to trpi do te mjere da je sam postao čovjekom. Da tam sa mnom i s tobom trpi. I zato smo jučer slavili uzvišenje Svetoga križa. Ono što je bilo znak prokletstva, sramote, patnje, jer su najveći zločinci umirali pribijeni na križ. I ovom zadnjem ratu, braćo i sestre, i ne zna se, i ne treba to previše izvikivati. Puno je ljudi umrlo pribijeno na križ. Dakle, mi slavimo taj križ na kojem je sam Bog htio podijeliti s nama patnju. Jučer smo ga slavili, a danas se spominjemo Majke Marije, simbola, ali i predstavnice svih majki. Nema, u Bibliji piše jedna izreka, ima li boli kakva je bol moja? Nema boli i ne može pretrpjeti ljudsko biće kakvu može pretrpjeti žena i majka. Koliko je boli, koliko je žalosti se slilo u srca i duše žena našeg naroda i ove zemlje. Nepotrebne, nepravedne. Što s njom? Što s našom bolju? Može li Bog? Iako je Bog, neće, jer on kaže po Isusu Kristu. Ljudsko oko nije vidjelo. Ljudsko srce nije osjetilo. Ono što je Bog pripravio onima koji ga ljube. To Bog hoće, ne samo gore. U drugom životu. Bog hoće da ovdje budemo njegova sretna, zadovoljna djeca. Ali budući da smo ljudi nesavršeni, budući da sreću tražimo tamo gdje je nema, najčešće u nesreći drugoga. To je nesreća ove zemlje. Što mislimo i što mnogi misle, ja mogu biti sretan ako je onaj drugi nesretan. Meni će biti široko ako njega ne bude. To je zakon pakla, a ne zakon neba. To je volja zla,
a ne volja Božja. Ali doista, kakva god bila, teška kako samo može biti teška, ljudska bol može postati, i Bogu je sve moguće, može postati izvor i sredstvo spasenja. E što je taj Bog velik, koji sve, pa i ono najteže i najcrnje, može preobraziti i okrenuti na dobro. U takvog Boga mi vjerujemo. Takav Bog se htio poistovjetiti sa mnom i s tobom. Uzeo svoj naš križ da bi preko njega i učinio ga sredstvom spasenja. Zato nam je tako draga činjenica Isusove patnje. Zato nam je blizu, tako blizu Gospa žalosna, što vidimo da Bog i ljudsku patnju može i okreće na dobro. Što će i našu patnju, i naše boli, i nepravde što i trpimo, i ovaj smrtni život, sve okrenuti ono što je najavio, ono što je sam njegov sin Isus Krist već doživio u svojoj slavi, doživjela je njegova majka Marija. I zato odgovor, nije patnja Božja kazna. Patnja je sredstvo Božje ljubavi, sredstvo spasenja. Zato mi točno mjesec dana, nakon velike Gospe, ove Gospe žalosne, uznesene na nebu, vraćamo se, crkva i kaže, čovječe, na nebo ćeš biti uznešen, živjet ćeš puninu života, sve će se ovo iskupiti, za sve ćeš ovo dobiti božansku nadoknadu. A ako svoju patnju poput Gospe budeš pridružio, povjerio, predao Isusovoj patnji, tamo se patnja okreće u radost. Tamo se život pretvara, smrt pretvara u život. Evo zato, pođimo danas s ovog svetog zavjetnog mjesta. Uvjereni, i kad patim, i kad me život slama, i kad ne vidim nikakvog odgovora, i kad ne znam kako će mi sutra biti, moja patnja ima smisla. Patili su i nedužni, patili su i oni koji poput Marije nisu imali nikakvog grijeha, ali nisu patili uzalud, nisu živjeli bez cilja, nisu živjeli da bi završili u mraku tuge i patnje, u tami groba, nego da bi s Isusom živjeli vječnost. To je poklad naše vjere. Zato ohrabrimo na primjeru Marijine patnje, majke naše patnje, jer je Isus u trenutku, najkritičnijem trenutku u kojem se čovjek može naći na križu, obješen između neba i zemlje, povjerio Ivanu, a onda je svima nama, evo tu majke. Gospa žalostna je moja i tvoja majka. Opravdanje, zapravo objašnjenje smisla moje i tvoje patnje. A Isusov križ, odgovor na sve moje i tvoje križeve. Zato da bismo i dostojanstveno mogli nositi i do kraja donijeti, zagrabimo iz tog neiscrpnog vrela najprije Isusove milosti, a onda Marijinog majčinog, majčinskog zagovora. I kao što svaki čovjek, pa makar bio istogodišnja kad mu je teško, zavapi, majko moja, mi u vjeri kad nam je teško, zavapimo, Gospe, majko, moje vjere, moje patnje, ali moje nade. Molimo ovdje i za sve one koji u ovoj zemlji žive bez nade, žive bez svjetla, žive bez
vjerenja da će ovdje biti bolje ako mi budemo bolji. Kako bi doista ovo sveto mjesto postalo preko nas i u nama izvor nade i utjehe, ali i hrabrosti života za nas, ali i za sve koji žive u ovoj dragoj zemlji, napose ovdje u ovoj Lašanskoj doli. Amen.